Slijedeća replika poštovani kolega Davor Vlaović, izvolite. Hvala potpredsjedniče. Kolegice, slažem se s vama da o pravima djece i briga o djeci treba biti kontinuirana i da ove iz izvješća manjkavosti koje su uočene trebaju nadležna ministarstva i državna tijela otkloniti. Ja bih tu evo naveo još jedan primjer da trebaju sudjelovati u tome i jedinice lokalne i regionalne samouprave, jer iako je državni pedagoški standard na snazi još od 2014. još uvijek postoje u gradovima vrtići u kojima odgojiteljice, kako mi to kažemo, tete rade sa grupama od 25 i 30 djece u skučenom prostoru bez adekvatne opreme, bez pravog opremljenog vanjskog igrališta i da sigurno u takvim okolnostima je veliki pritisak na te odgojiteljice i da one ne mogu raditi u takvim uvjetima, ne do 65, a kamoli do 67 godina, a čelnici tih gradova troše novac poreznih obveznika na fontane, automobile ili nezakonito zapošljavanje svoje rodbine. Mislim da to treba također ukazati da briga o djeci mora biti kontinuirana i pružiti uvjete za rad s djecom u vrtićima. Hvala.